Oni će reći da je to dokaz funkcioniranja DORH-a. Ja postavljam pitanje kako je moguće da se u nekome 4 godine piše da pegla službenu karticu, dakle to je 1/1, da imate nekoga, ako ste tijelo progona, dakle službenom karticom, plaća stvari koje su osobne prirode i za osobne potrebe, čak se govori o tome da su bile plaćane članarine HDZ-ovcima gradskog proračuna. Dakle, ja ne znam kakav tu trebaš biti poseban lumen da tu takvu istragu dovedeš do kraja. Tako da u tom smislu hvaliti se time nije baš nešto što je uputno, ali evo, naravno da će sada oni govoriti da naša tijela progona i DORH i USKOK rade svoj posao. Mi želimo odgovore, hoćemo li ih dobiti, vrlo vjerojatno nećemo, ali evo, neka barem javnost vidi kako glavni državni odvjetnik odgovara na ta pitanja koja će mu postaviti zastupnici sutra na Odboru za pravosuđe, a onda kada dođe ovo izvješće, dakle, i na odboru, a onda i na plenarnoj sjednici. Što ste ga vidjeli? Ja ću to ostaviti za sutrašnju sjednicu. Dakle, rekli su, znate kako opravdaju ovi partneri HDZ-a, dakle, kolega Lacković koji je bio na listi Domovinskog pokreta, kaže bolje je da je sutra, on je inače odvjetnik, kaže bolje je da je sutra, kaže da se ne bi oni dobro pripremili iz DORH-a na vaša pitanja, da ih možete iznenaditi, tako da evo, tako da će sačuvati pitanje za sutra. Sinoć je predsjednik Milanović za Novotelje rekao da Hrvatska treba priznati Palestinu, koji je stav Mosta u tom pitanju? Dakle, vezano uz sukobe, dakle, koji se događaju, taj Izrael, Palestina, vezan ovaj sukob, odnosno agresiju Rusije na Ukrajinu, mi smatramo da Hrvatska ne treba u bilo čemu nametati nekakve trendove i prednjačiti i petljati se. Ono što svakako je potrebno na području Palestine zaštititi civile. Dakle, mi kada govorimo o priznanju Palestine, mi ne znamo u kojim granicama. Ni predsjednik Milanović nije rekao u kojim granicama on bi ovo priznao Palestinu i znači li to priznanje možda priznanje Hamasa. Ali ono za što se MOST zalaže i vezano uz ovu agresiju Rusije na Ukrajinu, ali vezano uz sukob Izraela i Palestine, dakle, je mirno rješenje i zaustavljanje ubijanja civila. To je nešto što se ne da više gledati, što se ne da trpiti. Svako ubijeno dijete, svaki ubijeni civil, dakle, je nešto što je sramota za cijelo čovječanstvo, za svaku zemlju, dakle, koja je dio tog svjetskog poretka i svjetskog odnosa moći, i definitivno po tom pitanju i Hrvatska kao mala zemlja treba apelirati na mir i zaustavljanje, dakle, ubijanje civila.